Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Zapadnu stranu. S nama je danas predsjednik Društva tjelesnih invalida gospodin Milan Ožegović i član grupe Otkazani led Pero Pavlović. Dobar nam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Pa evo za početak, kako je osnovana udruga, odnosno Društvo tjelesnih invalida? Daleke 18. svibnja 1977. godine osnovana je baš pod ovim nazivom Društvo tjelesnih invalida, mada je kasnije udruga mijenjala svoje ustrojstvene oblike i nazive, ali smo to 2003. godine vratili na sam početak i evo sad se isto zove kao i na početku Društvo tjelesnih invalida. A nastalo je, organizirali su se osobe s invaliditetom, odnosno osobe sa težom pokretljivošću. Jer u našem statutu i stoji da učlanjujemo osobe koje imaju najmanje 80% oštećenja na organima za kretanje. Pa evo, jednostavno udruga smo osoba sa teškoćama u kretanju. Čime se udruga bavi? Pa, recimo dvije vrste projekata koje provodimo, osim one redovitih djelatnosti, jedna vrsta projekata su okrenuti prema van, znači služe za ostvarivanje nekog općeg dobra, a druga vrsta projekata je okrenuta prema unutra, znači prema članstvu, pružanje raznolikih pomoći članovima i tako. Od savjetodavnih do nekakvih konkretnih, ovisi o tome koje su potrebe i koje su dakako naše mogućnosti. Djelujete samo na području Zagreba ili neke šire okolice? Vrata našeg društva su širom otvorena i naš logotip nije nikakav zatvoreni krug, nego upravo neki gradbeni elementi koji su u heptaedru raspodijeljeni. Znači i prema van i prema unutra se trudimo biti u potpunosti otvoreni. Znači učlanjujemo osobe koje imaju teškoće u kretanju od 80%, ali nas ne zanima ništa drugo, niti gdje ih je stekao, ni kako je stekao, niti iz koje vrste bolesti, nesretnih slučajeva ili tako. Prema tome, evo, jednostavno smo udruga širom otvorenih vrata. Učlanjujemo prvenstveno dakako osobe koje su iz Zagreba, naravno i iz Zaprešića također, imamo dosta članova. Ali učlanjujemo i osobe koje nam se jave i žele se učlaniti, a iz unutrašnjosti su Hrvatske. Prema tome, jednostavno se stavljamo u funkciju osoba koje to imaju potrebe da nam se pridruže, pa sve jedno gdje. Naravno, takvih članova je nema puno. Učlanjuju li se u vašu udrugu osobe s invaliditetom s razlogom da imaju nekih problema kojih se nekih s nekom institucijom ili... Gledajte, razni su poticaji, razni su razlozi. Biti član udruge ima i nekakvih sitnih možda prednosti, jer se stječu neke povlastice i članstvom u udruzi, ne baš neke naročite, ali ipak. Tako da ima i osoba koje dođu u društvo pa kažu ja bih bio vaš član, ali što ja imam od toga, a ima i druga vrsta onih koji kažu ja bi bio vaš član, ali i želim pridonijeti, što ja mogu pridonijeti, ne znam, recimo znam to i to i tako dalje. Dakle, 100 ljudi, 100 čudi, iz raznih razloga se ljudi učlanjuju. A možemo li nekako sumirati probleme ljudi s invaliditetom u Hrvatskoj danas? Pa ne bih ja to dijelio. Invaliditet nije nešto što određuje karakter osobe. Jednostavno, osoba se svojim karakterom rađa i s njime umire, a invaliditet je nešto što je usputno i to zbilja sa samom osobom, njenom osobnošću, sa nečim čime se on odlikuje. Mislim da invaliditet na to ne utječe. Ja sam potpuno ista osoba kakav sam i bio, stradao sam u svojoj zreloj dobi od 43 godine. Tako da, evo, to ja mislim da je tako. Najveći problem je zapravo kad osobe steknu invaliditet u nekoj adolescentskoj dobi. To je, mislim, najveća tragedija. Zato što osobe u toj dobi
smatraju da su besmrtne, neće niti ostariti, a kamoli da će umrijeti jednog dana ili tako. I onda kad im se dogodi invaliditet, jako ga teško prihvaćaju jer cijelo vrijeme zapravo u toj svoje besmrtnosti očekuju da može doći možda neka dobra vila sa štapićem i da oni budu ponovo ono što su i bili. Tako da smatram da bi u zajednici našoj trebalo više raditi na to je da tako kažem psihološkoj pripremi prihvaćanja invaliditeta, to je dosta bitno, pogotovo kažem u toj nekoj dobi. Imate li vi kao udruga neke radionice, odnosno neku psihološku pomoć za svoje članove? Pa nažalost nemamo, pravo da vam kažem, mada to smatram jako potrebnim, da imamo s te strane više, da tako kažem, zainteresiranih koji bi nam se obraćali, vjerujem da bismo nešto i poradili na tome. No međutim, ipak nam se članovi ne obraćaju radi toga. Ako su oni mlađe dobi za tako nešto, ako postoji priprema, obraćaju se u institucijama u kojima jesu, ne znam, u školama, u vrtićima ili već gdje. A nas još uvijek nekako toga pošteđuju, mada mislim da bi to bilo zaista dobro došlo. Evo. Možete li izdvojiti neka postignuća do sadašnje vaše udruge? Pa tu bih izdvojio ono najviše što nas zanima, to je stvaranje uvjeta izjednačenih mogućnosti u zajednici. Znači da se u zajednici jednostavno uklanjaju i fizičke i društvene zapreke ne bili osobe s invaliditetom prema svojoj želji i volji živjele i radile u svojoj domicilnoj sredini ili već gdje žele. Jer najveći problem jeste to što ako se radi o prirođenim oštećenjima, onda sasvim sigurno već nekakva prezaštićenost dođe unutar obitelji, onda dođe jedna teška trauma da iz te obitelji naglo treba dijete otići u nekakvu odgojno obrazovnu ustanovu, ona zna biti i izvan grada, prebivališta. Pa je onda u toj istoj ustanovi ponovno nekakvo prezaštićivanje i tako dalje. Prema tome, u nekoliko navrata ta djeca prolaze vrlo teške traume i naravno da ih se prezaštićuje i na kraju krajeva kad završe neke od škola, stavlja ih se u zajednicu, eto sad nek dalje žive i rade kako god znaju, a onda su njihova psihološka stanja ipak malo promijenjena u odnosu na neke druge. Zato se mi zalažemo za potpunu integraciju, za što je moguće više pohađanja odgojno-obrazovnih ustanova, redovitih. Što se tiče osoba s invaliditetom, tu zagovaramo i ne bilo kojih, nego najbolje mogućih odgojno-obrazovnih ustanova, ne bili te osobe danas sutra ipak dokučile taj život od svoga rada i osiguravala egzistenciju svojim radom i naravno samim time onda dostizali i visok stupanj ovoga i društvenog priznanja, a i ljudskog dostojanstva, a to se može jedino kroz rad. Uh-huh. Spomenuli ste jednake mogućnosti. Da, jednake mogućnosti, tako da samo moram spomenuti, ovo nisam vam odgovorio do kraja na vaše pitanje. Dosta smo radili na prilagodbi škola, znači za uklanjanju fizičkih zapreka u školama, pogotovo u osnovnim školama, ne bi li djeca išla u većoj mjeri u takve škole. A to se obično znalo svoditi na gradnju nekakvog dizala, nekih prilaznih rampi i uređenje mokrog čvora za potrebe osoba s invaliditetom. To smo radili ne samo po školama u Zagrebu, nego i izvan Zagreba, recimo Velika Gorica, pa onda u Zagorju, u Maču, pa u, sad da ne nabrajam, ima jedno desetak škola gdje smo imali projekte za tako nešto.
to je naravno nama bio veliki ulog u budućnost i ponosimo se time. Smatrali smo da će novim zakonom o gradnji, kako je donešeno da se više ne može graditi, a da ne budu uklonjene zapreke, mislili smo da će biti riješene uklanjanje postojećih barijera, ali to nažalost još uvijek nije sustavno riješeno i tu još mi kao država imamo problema. A i mi kao udruga imamo još što zagovarati, to zdušno zagovaramo da se i to riješi. Kad ste spomenuli jednake mogućnosti, organizirali ste i održanje festivala jednakih mogućnosti u Zagrebu. 15. ako se ne varam, po redu. 15. po redu na trgu Bana Jelačića od 17. do 19. svibnja održan je festival jednakih mogućnosti, jedna međunarodna javna manifestacija urbane kulture u kojoj u programu sudjeluju osobe s invaliditetom, s poznatim i priznatim estradnim, kazališnim i drugim umjetnicima, a sastoji se iz glazbeno-scenskog programa, iz likovnog programa, iz edukacijsko-rekreacijskih igara i iz sportskih igara. Na festivalu sudjeluje oko 900 izvođača, a od toga je oko 600 osoba s invaliditetom, što iz Hrvatske, a što nešto malo i iz inozemstva. To iz inozemstva uglavnom su ovi naši susjedi iz Slovenije, Bosne i Hercegovine. I tako. Koju poruku festival, odnosno koju poruku se festivalom želi poslati? Pa prvenstveno želimo na najbolji mogući način utjecati na uklanjanje ovih predrasuda i podizanje javne svijesti o invaliditetu na jednu višu razinu. Jer naime, svaka osoba koja se nije s nečim susretala ima predrasudu. Onaj koji nije imao susreta sa invaliditetom zasigurno ima predrasudu, pa smo to osmislili na ovakav način početkom ovog stoljeća, kada je urbana kultura počela malo cvast, znači kad su na ulice počeli izlaziti ulični pjevači, svirači i tako. Eto, i mi smo odlučili tako nešto, staviti jednostavno osobe s invaliditetom na ulicu, odnosno na tu najveću moguću scenu, to je jedan trg. Krenuli smo te 2002. godine sa Cvjetnim trgom, no kako se je festival širio, tako smo ga onda i premjestili na Trg Bana Jelačića zbog prostornih mogućnosti. I tu osobe s invaliditetom same utječu na građanstvo i podižu njihovu svijest na veću razinu svojim prikazivanjem svojih kreativnih sposobnosti. A ujedno se i osobama s invaliditetom pokazuje da je zapravo s vrijednostima mogu najbolje ići kroz život i doživiti doživiti ne samo hvatanje vlaka, da tako kažem, u korak sa ostalim građanima, nego i doživjeti visok stupanj, kako sam napomenuo, ljudskog dostojanstva. Jer što te više ljudi treba, što te više ljudi traže, to ti je naravno veća vrijednost i imaš više dostojanstva i ugleda u samom društvu. Samim invaliditetom ne može se ići kroz život. To je nešto što jednostavno moraš prihvatiti i nositi kako god znaš i umiješ. Ali ono što se i mi kao udruga trudimo, a i apeliram i na društvenu zajednicu, osobama s invaliditetom treba dati u skladu sa preostalim sposobnostima neko vrijedno znanje, ne bili s njime rame uz rame sa svim ostalima aktivno sudjelovali u razvoju zajednice. A festival također vrlo aktivno sudjeluje i u turističkoj i u kulturnoj ponudi grada Zagreba. Uh-huh. Na festivalu je sudjelovala i grupa Otkazani let i naš gost Pero Pavlović. Vi ste zapravo svoj prvi album izdali 2014. Točno. Po kako ste vi započeli sa glazbom se baviti? Pa to je cijela priča vezana za glazbu je krenula još iz Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Beck u Kušlanovoj ulici, odnosno prvo u Nazorovoj osnovna škola, pa u Kušlanovoj srednja, gdje smo moj brat Miroslav i ja, znači uz pohađanje redovne škole, se malo bavili i glazbom. Tako je krenula cijela priča
Tu je onda počela i glazbene aktivnosti, i natjecanja školska u pjevanju, sviranju i tako dalje. Da bi tu negdje iza 2000-ih godina, početkom stoljeća, kako je Milan rekao, se pojavio festival Jednakih mogućnosti i praktički jedna od prvih prilika da se mi uopće javimo negdje izvan centra, jel, Vinko Beg, da nastupimo na nekakvoj velikoj pozornici sa vrhunskim razglasom, pod vrhunskom rasvjetom, sa vrhunskim uvjetima kakve samo mogu zvijezde doživjeti na svojim velikim koncertima. I naš prvi nastup, znači, vezan za FM je negdje od 2004. godine, znači nama je ovo sad bio 12. FM, u stvari već do sad, ili čak 13. malo, ne, i sami još ne znamo koji je točno, morali bi pogledati u arhive. Tu smo počeli sa, tek dvije pjesme se pojavili na FM-u, evo, zahvaljujući i Milanu i organizatorima, znači svim ljudima koji su u organizaciji FM-a, mi smo svake godine bacani u veću vatru i svake godine dobivali veće zadatke koje su nama bili čast i zadovoljstvo za odraditi, a i nas su kao glazbenike s godinama izgrađivali. Praktički kako je festival rastao, tako je rasla i grupa Otkazani let. I uz taj početak u Centru za odgoj i obrazovanje Vinko Beg i našu nekakvu volju i radi sve skupa u velike svoj današnji glazbeni pravac možemo zahvaliti Festivalu Jednakih mogućnosti, baš zato što su ti ljudi nesebično dali prostor i vrijeme, mjesto, davali nam, ne znam, mogućnost da pratimo brojne hrvatske zvijezde na samom tom festivalu, tako da smo i mi sami sebe digli samopouzdanje u nebeske visine, nekad više od sebe tražili nego što smo mogli dati, ali na kraju sve je odrađeno bilo kako treba i evo, zadovoljni smo sad da bi to sve kulminiralo našim albumom 2014. Nevezano za festival, nego za našu glazbenu karijeru, ali kažem, festival je bio jedan veliki okidač svemu tome. Uh-huh. A što za vas znači nastup na Festivalu Jednakih mogućnosti? Puno toga, ne mogu biti objektivan, zato što kad negdje nastupaš 12-13 godina za redom, sve ljude već znaš, s mnogima smo prijatelji, privatno, držimo ih na neki način dijelom svoje obitelji, živimo za taj festival praktički. Znači, mnogi od nas i tempiraju svoje nekako slobodno vrijeme ili neko koji radi godišnji odmor da bi si bio u stanju priuštiti taj tjedan u Zagrebu kad je FM. Mislim, to je sad teško iz ove perspektive, sjedeći na ovoj sofi, objasniti kako se to doživlja, kakva to energija struji, kakva je tu izljev pozitivne energije, ljubavi, poštovanja, općenito svega najpozitivnijeg. Znači. Plus uz to, znači, jako puno novih prijatelja, poznanstava, tu je i blizu 200 volontera koji svake godine volontiraju. Tu se stvaraju nova prijateljstva, poznanstva, imaš osjećaj u stvari da smo na Trgu Bana Jelačića skupljeni iz svih krajeva i svi smo tih dana ko jedno na neki način. Uh-huh. A pripremate li uskoro neke nove pjesme? Pa, u planu jesu, sad vidjet ćemo koliko financijska situacija dozvoli, sponzor i sve ostalo, o tome još nećemo pričati, vidjet ćemo i u dogovor sa izdavačkom kućom Hit Records koja nas pokriva kao izdavač. O tom potom, za sad ovaj prvi album, zadovoljni smo kako je to odjeknulo. Dobro je prošlo, znači i kod kritike i kod medija. Publika isto, naravno. I vidjet ćemo. Sad smo u fazi trenutnog gažiranja vikendom, znači mi osim i koncerta radimo i privatne gaže i svatove, naravno od nečeg se mora živjeti. Na estradi se danas teško živi baš kao od estrade. Tako da, evo. Vidjet ćemo, bit će u skorijoj budućnosti sigurno nešto novo, planovi jesu tu, imamo i tekstove neke, i pjesme neke, i autore koje nam se javljaju i planove, sad ne mogu reći kad će biti, bit će sigurno. Uh-huh. Da vas pitam još, kako ste zadovoljni sa ovogodišnjim festivalom Jednakih mogućnosti? Pa, gledajte, mi se trudimo iz petnih žila, da tako kažem, učiniti sve da, što se tiče ovog organizacijskog dijela, da to bude profesionalno odrađeno. Kad napominjem to profesionalno, naglašavam da zapravo ovaj festival pripremaju, polazeći od mene pa svih mojih suradnika, to se sve radi na volonterskoj osnovi. Znači, tu među nama nema niti jednog profesionalca, ali se festival mora odraditi potpuno, potpuno profesionalno. Što znači da imamo temeljite pripreme kako mi u ovom užem dijelu organizacije, tako i u ovom širem dijelu organizacije
jer imamo jedan organizacijski tim od 30 ljudi i, kao što Pero reče, oko 200 volontera svake godine. S njima također treba upravljati, to nije mali broj, to je veliki broj ljudi. I to sve skupa zahtjeva jednu dobru pripremu, jednu edukaciju i dobru pripremu, što mi već godinama i godinama činimo. Tako da, u biti, što se nas tiče, nema nekih većih iznenađenja oko toga kako je festival uspio. On jednostavno mora uspjeti kao takav, jer program je svaki puta u potpunosti ispunjen, znači u njemu nema nekakvih rupa. Ne može nas čak ni vremenski uvjeti toliko puno omesti u našem radu. Dobro, mogu zasmetati, ali ne mogu nas zaustaviti. Tako da je to već ono na neki način uhodano, ali ono što je konstanta i što se provlači sve ove godine, to je ta pozitivna energija koju to jedno mnoštvo mladih, što izvođača, što ovih volontera, a što naravno i samih gledatelja, jer na samom trgu Bana Jelačića uglavnom, da tako kažem, struje mlade osobe, osobe koje su u nekoj, ajmo tako reći, dobi, u radno sposobnoj dobi, da tako kažem. I ono što je isto tako važno za naglasiti jeste ta jednostavnost te cijele manifestacije. Ideja je ovdje vrlo, vrlo jednostavna i budući da je jednostavna, sasvim sigurno svi sudionici ju prihvaćaju odmah kao svoju i nose je kao nešto svoje. A čim vi imate čim nešto smatrate svojim, do toga i držite. I učinite zapravo sve od sebe, date cijelog sebe da to uspije. Dakle, ja jednostavno ne vidim mogućnost da taj festival ne uspijeva upravo zbog ovog razloga što u biti svako upne iz petnih žila i da sve svoje mogućnosti da to uspije. Znači, ovaj 15. mali jubilarni, jel? Kao i svi ostali su uspijevali, odaslali su svoju poruku, svoju energiju, što po Zagrebu, što diljem Hrvatske, a naravno posredstvom medija i izvan granica naše zemlje. I za sada ga držimo jedinstvenom manifestacijom. Nije do naših ušiju još došlo da radi neko nešto slično. A to znači da osobe s invaliditetom stavi na najzahtjevniju javnu scenu gdje se odmah dobije povratna informacija izvodiš li nešto dobro ili ne. Ako izvodiš dobro, ljudi će se zaustaviti i gledat će te. Ako baš ne izvodiš, onda će se publika malo početi razilaziti. No, osobe s invaliditetom su od prvog festivala do danas prilično hrabre, nemaju neku veliku tremu i ono što izvode, to izvode onako, kako da kažem, vrlo odvažno i zdušno. Tako da, evo, jednostavno svijetu pokazuju da hoće i da mogu zajedno s drugima kroz život. Puno hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala lijepo i vama na pozivu. Dragi gledatelji, ovo bi bilo sve za danas. Gledajte nas ponovno sutra, a do tada uživajte u pjesmi Osmijeh mi daj grupe Otkazani let. Danima gledaš me, znam, kao u prolazu, tako važna si sva. Nervozan odaje te hod, crveni obrazu, hajde prijeđi na stvar. Jednom me pogledaj bar, čini mi to na dar. A jedno sigurno znam, bit će ljepši mi dan, samo svoj osmijeh mi daj, pa nek bude kraj, što će biti neka bude i svoj, u očima sjaj. Na poklon mi daj, hajde ljubav je za ljude sve, samo svoj.
tobom počinje san, uz osmijeh na ustama. Jedva da za sebe znam, kada te ugledam, u zemlju propadam. Jednom me pogledaj bar, učini mi to na dan. Bar jedno sigurno znam, bit će ljepši mi dan. Samo svoj osmijeh mi daj, pa nek bude kraj. Što će biti, neka bude i svoj, u očima sjaj. Na poklon mi daj, hajde ljubav je za ljude sve. Samo svoj osmijeh mi daj, pa nek bude kraj. Što će biti, neka bude i svoj, u očima sjaj. Na poklon mi daj, hajde ljubav je za ljude sve. Sigurno znam, bit će ljepši mi dan.